Srpska pravoslavna crkva i njeni vjernici danas obilježavaju Sretenje Gospodnje, praznik koji čuva uspomenu na prvi ulazak Bogomladenca nakon rođenja u Vitlejemu u Jerusalimski hram, i to je događaj koji je zaista važan jer se prvi put Gospod Isus Hristos sreo sa čovječanstvom. Sretenje je praznik od suštinske važnosti za hrišćanstvo i njegovo značenje ukazuje na prvi susret Spasitelja sa ljudima. Prema kanonu Srpske pravoslavne crkve svrstan je u red Gospodnjih, ali i Bogorodičinih praznika, jer se na taj dan istovremeno veliča čistota Bogorodice, koju je, kako kaže predanje, prvosveštenik Zaharije, otac Jovana Krstitelja, uveo u Jerusalimski hram na mjesto određeno za djevojke. Sretenje Gospodnje je jedan od najsvečanijih događaja i na liturgiji, u jednoj od najljepših pravoslavnih molitvi. Izgovaraju se riječi pravednog bogonosca koje izgovara sa Bogomladencem u naručju. Otpusti sad raba tvojega, Gospode, jer videše oči moje spasenje tvoje. Ovaj događaj iz života crkve opisan je u četvoroevanđeljima, gdje se među svedocima pominje i Ana, kći Fanuilova, koja je prisustvovala sretenju Gospodnjem i potom objavila stanovnicima Jerusalima da je konačno stigao onaj koji je odavno najavljivan i očekivan. Predanje dalje kaže da su fariseji obavijestili cara Iroda o događaju u Jerusalimskom hramu. Uvjeren da je to novi car koga su najavili proroci sa istoka, Irod je naredio da ubiju Isusa. Međutim, prema uputstvu anđela Božijeg, božanska porodica je već bila na putu za Misir. Sretenje se slavio od vremena cara Justinijana, kada je epidemija kuge odnosila i do 5000 života dnevno, a zemljotres u Antiohiji ostavio za sobom veliku pustoš. Slava sretenja veoma je česta u srpskom narodu, koji za ovaj praznik vezuje svoju tradiciju i običaje. U našem narodu postoji i vjerovanje da se na sretenje sreću zima i ljeto. Ako na sretenje osvane sunčan dan, a medvjedi uplašeni od sopstvene sjenke vrate se u zimski san, vjeruje se da će zima potrajati još 6 nedjelja.